Mirno jutro za posade helikoptera i dovoljno vremena za pregled letjelice, jer proteklih dana letjeli su s požara na požar. Požari su jedan od najtežih vidova letenja koji graniče, znači, sa samim borbenim letenjem. Jer svaki let je na rubu sigurnosti samog izvođenja leta, jer letite u nemogućim uvjetima sa puno dima pod velikim temperaturama. Koliko su spremni, provjerio i predsjednik Ivo Josipović. Obišao je najprije protupožarne namjenske snage Hrvatske vojske. Gospodo vojnici, dočasnici i časnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Potom i vatrogasce u vatrogasnom operativnom središtu. Pozdrav! Svi su oni ove godine imali previše posla. Mislim da je najvažniji pokazatelj uspješnosti naših vatrogasnih postrojbi činjenica da je porastao broj požara, ali je pala površina opožarene. Na priobalju u prvih 7 mjeseci bilo više od 3800 požara i izgorjelo je oko 22000 četvornih metara. Lani 400 požara manje, ali oko 6000 izgorenih kvadrata više. Samo u srpnju za gašenje požara zračne snage bile su angažirane 118 puta, što je gotovo 3 puta više nego u srpnju prošle godine. A to je značilo i veći državni trošak. 80 i nešto miliona potrošeno ili rezervirano 77,8%. Najveći požari proteklih godina bili su krajem kolovoza i u rujnu, pa je pitanje ponovi li se takva slika, hoće li biti novca za gašenje. U drugom, trećem mjesecu smo imali izvanredno puno letova koje inače prethodnih godina nismo imali, ali ja eto, gotovo sam siguran da to neće biti apsolutno nikakva prepreka, da i ova sljedeća optimalno 2 mjeseca možemo pokriti taj dio troška. A gasiteljske posade više od novca brinu uvjeti u kojima rade. A teško je, vruće dosta, temperature su jako visoke, prošle godine smo izmjerili oko 60 i nešto stupnjeva u kabini, tako da bude poprilično vruće. Nažalost, pred njima je sigurni su još mnogo posla, jer sušna godina i visoke temperature za gasitelje su najgora kombinacija.